Željko Glasnović. Poštovani kolege, ima jedna pojava u našem društvu što je opasna. Izgleda da je sloboda govora ugrožena, to se može vidjeti svakodnevni dnevno tiska, to vidimo. Ubuduće ćemo, članak 133 iz bivše države će izgleda opet uvesti onaj kazneni zakon SFRJ, članak 133, na primjer, ako ste vrijeđali druga, jednoga, zaštitu i lika, 4 godine pritvora. I sad se pojavljuje opet nekakav termin govor mržnje, što smo mi ovdje u Hrvatskoj neki kao papige preuzeli. Taj se pojam pojavio, taj žargon, u Americi 70. godina prošlog stoljeća, na fakultetima, sveučilištima i mi preuzeli smo to i non stop. Taj relativni pojam, šta je točno govor mržnje, ko će njega kako ocjenjuje to, ko je, šta je govor mržnje? Evo, imate tu u Saboru gdje je jedan čovjek upozoravao da je sjedio čovjek jedan ovdje koji je surađivao sa bivšim tajnim službama. Imao je kodno ime. Sazvao je pres konferenciju. To nije zanimalo medije, nego su oprali čovjeka koji iznosio tu istinu. To znači da je govor mržnje, u stvari govor istine se miješa sa govor mržnje. To se izjednačilo u našoj državi. Šta ovdje imamo često te riječi ustaše, klerofašiste, ovo lijevo, desno. Ja se pitam, zašto se niko nije bunio protiv tih pojmova, tražili te fantome, te fašiste, neonaciste, 90. godina, nego sada. Zašto njih nisu napadali onda i čistili državu od takvih ljudi, ako su postojali? To je pitanje jedno. Pitanje cenzure u medijama. Ja sam u stvari najveći zagovoritelj slobode medija i protivnik samo cenzure i uredničke cenzure. Evo. A mi u Hrvatskoj znamo da je ukinut je istražiteljsko novinarstvo na Hrvatskoj televiziji. To znamo. I samo se ponavljaju one floskule u dnevnom tisku, ljude ne zanima istina, nego one frizirane fraze, što čujemo non stop, moramo se brinuti o budućnosti, ne prošlosti, nema naučenih lekcija, nema pravog istraživanja, nego samo što se plasira u mainstream medijima. I naravno da se ljudi očaju. Čuli smo takvu jedan sad govor smo danas čuli, ali ništa o uzrocima. Prije mene čuli smo takav jedan govor, beznađa i očaja. I recimo, šta je govor mržnje? Ako ja kažem nekome da je bio prvomajski jajar tamo, da je u bivšoj državi, to je govor mržnje. A šta su prvomajski jajari? Oni koji su farbali jaja, nisu slavili Uskrs, pa su farbali jaja na 1. maj. Ima puno takvih ljudi u sustavu, to će ubrzo biti govor mržnje. I to je znači istina. Istina, evo, koga zastupa pučka pravobraniteljica? Jer se ono uopće brine, ako ja kažem sad ovo, da postoji jedna skupina koja potrebljava djecu da dobiva državne naknade, novac od države, a posjećuje djecu u domovima za nezabrinutu djecu i koči udomiteljstvo i posvajanje, a tamo dolaze u Mercedesima, je to govor mržnje. To ne smije reći ova pučka pravobraniteljica, jer se izgleda, boji se reći da će neko nazvati jedno ime, recimo rasisti ili tako da. A to je naša stvarnost, to se događa. Ima drugih skupina naravno. Evo, zašto ona nije progovorila o diskriminaciji protiv Hrvata izvan domovine? Ima njih 3 miliona. Evo. Ti ljudi niti imaju pravo glasa, imaju formalno, moraju letiti 6 sati da glasuju, to sam 5 puta govorio za ovom govornicom to. Ko njih zastupa? Šta je danas je bila u početku sjednice se razgovaralo o katastru i o zemljišnim knjigama. Pa kako to da još nismo spojili ta dva ureda, te dvije institucije i ko govori, je li ikad rekla pučka pravobraniteljica da je ugrožen tu najtemeljniji ljudsko pravo, pravo na privatnu imovinu i to se nije riješeno. A šta su posljedice toga? Zašto se ono ne pita zašto Hrvatska nije provela ni jednu od 3 rezolucije Europske unije da se obračuna sa posljedicama komunizma i uzrocima? Je li ikad govorila išta ova Mrs. Vidović, na Tuškancu je iskopano 100 tijela, Gračane 300 tijela, preko Ministarstva branitelja imate 2 masovne grobnice, ni jedna riječ, evo. Kad pogledate govor mržnje, pa stranka neovisni, ja svakodnevno dobivam poruke mlijeko bi se ukiselilo
a koga ću ja tužiti? Ja sam dobio pravo, tu sjedim i nek peglaju po meni, neću kukat. I to je